Dobre. I tako hand bajkom još danima, satima, kilometrima. Nekih 60 km moramo produžiti tu neku dužinu treninga i nadamo se najboljem. Pa uvijek je preduvjet da bude što bolji, što jači i postižeš maksimalno sebe. I to treba izbornik prepoznati i trebaš naravno biti sposoban postići neku brzinu da budeš među makar top 10 u svijetu. A to je cilj koji Dejan želi dostići. Bude li uspio ostvariti normu, bit će mu to prvo svjetsko prvenstvo, ali ulazak u državnu reprezentaciju. A to je jedna stepenica ili doživljaj koji bi ti značilo kasnije u starim danima i bio bi ponosan na to što si postigao nešto u svom životu. Svjetsko prvenstvo je u kolovozu u Švicarskoj. Prati nas izbornik Tomislav Zadro koji već niz godina prati biciklizam, bio je i u Londonu. On određuje ko ide tamo, da li smo zadovoljili, da li ne. Tako da ide jedna ekipa, vjerovatno sa fizioterapeutom, izbornikom. Znamo da ide još jedan dečko iz Slavonije. Za razliku od drugih država, naša će reprezentacija tako vjerojatno imati samo 3 člana. Kod nas su tu pojedinci, ne ide se na strategiju da je što više sportaša u sportu, a sigurno je i ona strana financije, tako da mi komo za sebe nađemo sponzore, a kamoli još da je tu nas nekih 20-ak. No dobrobiti koje sport ima za osobe s invaliditetom s ničim se ne mogu mjeriti, stoga i ova dvojica sportaša vjeruju u veću potporu društva i sponzora. Ostalo je na njihovim junačkim srcima. Tamo će biti najjača konkurencija, iz cijelog svijeta će doći i volio bi da se mogu mjeriti i znat da sam među najboljih 10 na svijetu. Dejanu su u tome najveća podrška njegovi roditelji, a takvo iskustvo prošao je Graciano kojemu će ovo biti 3. svjetsko prvenstvo.